Pitanja vijećnika krenula su s Krešimirom Markovićem, a zatim je Marija Bekića zanimalo je li se itko ispričao za izjavu ravnatelja HZZO-a kako grad financijski ne pomaže bolnicu. Dakle, osim što je to nepoznavanje materije sa kojom se na dnevnoj bazi bavite, jer ne mogu vjerovati da ravnatelj Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje ne zna gdje, kako, tko i što pomaže, a u najmanju ruku, ako već zna da Rijeka pomaže, onda bi trebao znati i da Dubrovnik pomaže. Ali evo, čisto zbog javnosti, drago mi je što ste postavili ovo pitanje, nije se gospodin Vukelić ispričao, vjerojatno i dalje misli da je u pravu. Potom je za govornicu stao Blaž Pezo sa svojim pitanjem. Zanima me što se događa s ovom zadnjom situacijom vezano za pristupnu cestu na Babinom Kuku. To je ona ista cesta koju smo zadnji put raspravili na novom gradskom vijeću. Dakle, pokušava li se tu nešto, ne znam kako reći, iskamčiti nekome što ne pripada ili da to ide preko leđa grada, gradskog proračuna i svih građana. I tko tu muti vodu, što su činjenice u tome svemu i koji je cilj i stav ove gradske uprave i vaš gradonačelniče oko tog slučaja. I još usput da mi kažete koji je to navodni HDZ-ovac koji je vlasnik građevinske firme koja blokira taj navodni put. A koji je to HDZ-ovac koji tamo ima zemljište? Ne znam. U popisu članova HDZ-a takvoga nema. Koji je građevinar HDZ-ovac koji tamo nešto radio? Ne znam, jer ponovno ni takvoga u popisu članova HDZ-a, ne samo u gradu Dubrovniku, nego vjerujem i u Republici Hrvatskoj, nema. Ja nemam cijelu bazu. Na današnjoj sjednici bio je aktivan Jadran Barač, kojeg je zanimalo. Koliki je ukupni kumulativni iznos troškova iz proračuna otišlo u 2018. i 2019. godini za usluge odvjetničkog zastupanja po pojedinim predmetima? Moram istaknuti činjenicu kako uistinu, promatrajući troškove odvjetničkih usluga, s jedne strane postoje troškovi, s druge strane postoje prihodi. Koji prihodi? To su prihodi uspješnosti naplate onih odvjetnika koje mi angažiramo, koji su uistinu impresivno po pitanju pozitivnih uspješnosti. Također moram reći da smo i smanjili ukupne troškove odvjetničkih usluga u promatranim razdobljima u odnosu na troškove odvjetničkih usluga koje su postojale prije. Vijećnik Raguž iznio je podatak kako je Luka Dubrovnik prije 15 dana na konferenciji za medije iznijela rekordne rezultate. Gradonačelnika je pitao: što se događa s ljudima koji kupujući, kradući tuđu sreću, kupuju vlastitu tugu? Znači, postoje ljudi kojima jednostavno nije lako se ni brijati, jer se morate gledati u ogledalo. Tako da, ali ono što ja radim svaki dan je da se pomolim Oče naša, naglas, jer ne trebate se moliti za dobre ljude, za prijatelje. Ni dragi Bog čuva, trebate se za ovim. Ja sam postao čudan i svojoj supruzi, ona kaže Željko, Oče naš, koji upada u sobu, kaže li poludio, čuva doktora. Hvala, Željko, isteklo je vaše pitanje. Nije lako znati da vas netko ne voli. Ali jednom je jedan moj prijatelj Franevac meni rekao sljedeće: gospodine Raguž, pa pokušajte to uzeti kao vaš metar. Kaže, kad je preuzimao prvu župu, onda mu je onaj koji ga je podučavao rekao, da ne citiram ime i prezime Franjevca, kad prođe godina dana, okreni se iza sebe. Ako te svi vole, radiš nešto krivo. Ne možete svak voliti. I zato vi radite sjajan posao, 19% više iz godine u godinu je uistinu financijski dobar pokazatelj, a ne moguće vas svak voliti. Ali cijenite one koji vole, a onima koji vas manje vole, pokušajte da vas zavole, a vidim da evo se molite za njih, pa vjerujem da će i oni progledati. A nakon vijećničkih pitanja uslijedila je rasprava o ostalim točkama dnevnog reda.